a neka nas bude iz svih redova, gdje ćemo pratiti stanje na deponiji, a smatram da je danas puno bolje nego prije 10 godina. Što se tiče azbesta, niko ni taj azbest ne bi želio, sigurno da ga niko ne bi želio, ni vi, ni mi, ni bilo ko. I to nam je neko nametnija. Azbest je razasut prije 7-8 godina na privatnom putu, posjedu, kako hoćete, gdje živi jedna familija sa 2 djece. Ko to ovdje od nas sviju želi da se ta djeca razbolu? Ko to? Da čujem bilo ko ovdje od nas. Jesmo li mi ljudi, iti malo, ako imamo iti malo iko od nas duše, onda nemojmo pričat, ja mislim, moj otac se razbolio od azbesta, i to u Škveru Splitskom. Ali mislim da ta bolest, da iti malo znamo koliko je teška, ne bi pričali. To je samo jedna mala čestica koja uđe u pluća i razara cijelo tkivo. A ne vjerujem ni da gradonačelnik, ni vlada, ni Evropska unija radu gluposti po planu. Ja mislim da ne radu. Ja mislim, ljudi moji, da ne radu gluposti. A glupost je napravio onaj koji je to doveo. A nije doveo trnitu, niti je doveo bilo šta, nego je doveo jedan materijal koji je stvarno opasan. I kad sam pričao sa gradonačelnikom, onda iz Ministarstva zaštite okoliša je najprioritetnije napravilo to da se ukloni taj dio sa tog puta. Jesmo li mi ti stručnjaci? Ja nisam stručnjak po pitanju azbesta, niti mogu to osuditi, ali mi je žao te 2 male djece. To ne znači da se bilo ko u Planove ne može razboliti, to ne znači da se bilo ko u Trogiru ne može razboliti. Nemojmo se svađati oko tema koje su teške, nemojmo se svađati oko tema za prepucavanje izbora, ne želim od azbestu niti pričati. Ja živim u vremenu sa 40 godina i meni je i vama neko nametnija sve ovo skupa. Onaj koji je proizvodio u Salonitu azbest nije pitao mene ni vas da li će to proizvoditi i da li će to raditi. I glupo je da se ovdje po tom prepucavamo. Mislim da je glupo. A predlažem i formiranje komisije koje sam ja kao predsjednik kluba vijećnika HDZ-a da izaberemo ljude i svi da očima pogledamo šta se na deponiji dešava. Smatram da je sada puno bolja deponija nego što je bila. Svi znamo da su gore se nosili ljudski leševi od svih klaonica, da su ptice raznosile i u Trogiru, a ne samo u Planove. Jel' tako? Svi smo to bili sudionici toga. I mi smo to blokirali. Ja sam iz Trogira išao sa svojim osobnim autom gdje nisam mogao oprat ni očistiti auto od smrada kad bi na asfaltu ugazio od leševa koji su ispadali iz baja. Svi to znamo. I tada sam se borio u ovom vijećnici, gospodine Mijo, a proračun Dobrića je tada bio 12 milijuna, sigurno veći nego samog grada Trogira. Pa niko nije rješavao taj problem. Niko nije rješao problem smeća. A nije mali problem. Budemo uvjereni da nije lagan problem za nikoga od nas i ne želim da mi niko nameće. Ja živim u Planome i vjerojatno ću umriti u Planu. Ali mi je teško kad me neko napada da sam kriv za nešto što mi je neko nametnio, meni i vama. Mislim da sam se, predsjednik kluba vijećnika ima pravo više govoriti od običnog vijećnika po poslovniku. Da, vi neobični vijećnici. Toliko, hvala.